Pozdrav svima, ja sam Mario Majdančić, dizajner nove generacije Yarisa. Ovom prilikom bih želio sa vama podijeliti kako i gdje je nastao dizajn novog Yarisa. Glavni odgovorni menadžer projekta za dizajn, Nakajima-san, imao je sliku novog Yarisa da bude kao ovaj crni japanski grah zvan Kuromame. No, taj imidž mi nije bio dovoljan da me potakne kreirati atraktivne skice, pa sam pronašao ovaj imidž malog hrabrog bika, koji, ajmo reći, dinamična verzija tog graha. Ubrzo nakon toga sam kreirao skice koje su uspjele fascinirati Japance do kraja natječaja. Nakon toga smo napravili ovu maketu koju smo privremeno iskrijumčarili iz Toyote, otputovali u Pariz i Nicu kako bi se uvjerili da se savršeno uklapa u europsko okružje. Jednom prilikom, kada sam pokušavao fotografirati taj mali model, jedan Indijac koji nas je promatrao zapitao je gdje smo kupili tu prekrasnu skulpturu. Primijetio sam da su mu ruke bile pune vrećica luksuznih brandova i odgovorio sam da nažalost nije moguće i da je to poslovna tajna. No, on i dalje nije odustajao i nudio mi je 100 eura na ulici, dok na kraju nisam prihvatio njegovu vizitku i obećao da ćemo se kasnije dogovoriti za cijenu. No, moje japanske kolegice su me čudno pogledale. Znajući da je Yaris desetljećima najprodavanija Toyota na području Hrvatske, sigurno sam u to da će i ovaj Yaris privući isto toliko pažnje s obzirom da je dizajn do sada najatraktivniji. Puno pozdrava i puno uspjeha sa novim Yarisom.